AIO pelene, što je skraćenica za all-in-one pelene, a kada bi to premeli, značilo bi sve u jednom pelene. Prva verzija je fitted verzija all-in-one pelene. Ova pelena ne treba zaštitne gačice zbog toga što je vanjski dio pelene napravljen od nepropusnog PUL materijala. Unutarnji dio pelene čini obično pamučni materijal u koji je već ušiveni uložak. Sljedeća je all-in-one pocket verzija. Ova pelena ima džep u kojemu se nalazi uložak, u ovom slučaju to je presavijena tetra pelena. I ovdje je vanjski dio pelene napravljen od nepropusnog PUL materijala, što znači da ova pelena također ne treba zaštitne gačice, što je i odlika all-in-one pelena. All-in-two verzija platnenih pelena. To je vrsta pelene koja se može koristiti i kao zaštitne gačice. U ovom slučaju uložak se kopča u pelenu i kada se beba zapiški, dovoljno je samo zamijeniti uložak. Kao uložak može se stavljati i presavijena tetra pelena ili pre-fold pelena.